Multimedijalni web portal radiobijelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobijelopolje.me. Dragi građani, dragi roditelji i dragi naši mališani, poštovani predsjedniče Crne Gore, uvaženi predsjedniče vlade Crne Gore, vaša ekscelencijo predstavniče vlade Azerbejdžana, uvaženi ministri u vladi Crne Gore, poštovani predsjedniče opštine Bijelo Polje. Prije 40 godina na ovom mjestu izgrađen je polumontažni vrtić i u takvim improvizovanim uslovima na hiljade djece je prošlo kroz njega i mnogi od današnjih bjelopoljskih uglednih zvaničnika bili su njegovi polaznici. Naša država je uvijek poklanjala pažnju razvoju i unapređenju svih segmenata obrazovanja, a naročito je to vidno u današnjem vremenu kada je Bijelo Polje postalo važan obrazovni centar na sjeveru Crne Gore. Grad sa mnoštvo škola i fakultetskih jedinica, a danas evo na zadovoljstvo svih nas prisustvujemo otvaranju ovog velelepnog zdanja, ove kuće duginih boja za naše mališane. U njoj će imati sve što im je potrebno za njihovu igru, za njihovu razigranu maštu, za njihovo znanje. Objekat koji danas otvaramo je veličine 2173 metra kvadratna. Ima 13 radnih soba za boravak djece, 8 jaslenih i 5 vrtićkih prostorija sa savremenom centralnom kuhinjom, vešernicom i magacinskim prostorom. Višenamjenskim holovima u kojima će djeca vježbati, glumiti, takmičiti se, a istovremeno će biti korišćeni za roditeljske sastanke, seminare i drugo. Prema svojoj strukturi objekat će moći da udovolji razmjeni iskustava, dostignuća u predškolskom obrazovanju, to jest kod nas će moći da gostuju djeca sa njihovim vaspitačima iz renomiranih predškolskih ustanova država u okruženju. Poštovana ekscelencijo, gospodine predsjedniče, poštovani potpredsjedniče vlade, poštovani ministri, poštovani gospodine predsjedniče opštine, uvažene dame i gospodo, draga djeco, velika mi je čast i ogromno zadovoljstvo da danas sa vama učestvujem u tako važnom događaju, otvaranju vrtića Dušo Basikić u Bijelom Polju. Izgradnja vrtića u Bijelom Polju urađena je na ličnu inicijativu predsjednika Crne Gore, gospodina Filipa Vujanovića, koji uvijek brine i posvećuje pažnju svom narodu i zemlji, posebno sjevernom regionu. Kao što je poznato, prijateljski odnosi između naših zemalja i naroda se dinamično razvijaju u svim oblastima. Tome su doprinijeli posjeti visokih zvaničnika iz Crne Gore u Azerbejdžan i iz Azerbejdžana u Crnu Goru. Siguran sam da su ove posjeti i intenzivni pregovori između naših zemalja dali veliki doprinos razvoju odnosa i da će uroditi plodom u političkim, ekonomskim, turističkim, humanitarnim i socijalnim oblastima. Ostvarivanje ovog projekta je rezultat iskrenog prijateljstva između lidera naše država i naroda dvije zemlje. U to vrijeme dok neki traže preciznost, drugi počinju i završavaju konkretne projekte i daju ih na korištenje. Siguran sam da današnjim otvaranjem vrtića u Bijelom Polju još jačamo temelje naše buduće dugoročne saradnje za dobrobit obje zemlje i naroda. Nadam se da će djeca prijateljske Crne Gore osjećati prijatno i udobno ovdje. Na kraju bih poželio crnogorskoj djeci i djeci cijelog svijeta blagostanja, dobrog zdravlja, sreće i svijetli budućnosti. Zahvaljujem na pažnju. Na blizini, sjećam se da smo kao mali smješteni u ovom vrtiću, često pokušavali da pobjegnemo tokom dana da dođemo svojim kućama. Projektant je olakšao
nekima koji bi pored ovako lijepog zdanja palo na pamet da to ponove u ovom vremenu, ja sam siguran da se to neće događati. Ograda je ranije bila visočija. Uvaženi predsjedniče Crne Gore, gospodine Vujanoviću, potpredsjedniče vlade, gospodine Husoviću, ministre Stjepoviću, ministre Gvozdenoviću, poštovani predsjedniče vlade i naroda Azerbejdžana, gospodine Mirzazade, dekane profesore Radoviću, direktora Živkoviću, dragi naši gosti, cijenjeni sugrađani i vi, sutrašnji arbitri ovog našeg vremena, a danas slavljenici, nama najbitnija djeco. Parametar koji nazivamo natalitetom u jednom gradu bi trebao biti direktni pokazatelj odnosa prema životu i vremenu ljudi koji ga nastanjuju. Međutim, osim tog samog odnosa kao stanja svijesti, ovu kategoriju određuju i mnogi drugi, objektivniji i životniji uticaji i uslovi. Ipak to što u našem Bijelom Polju nikada nijesmo zabilježili negativne demografske stope, svakako nije niti znak nerazumijevanja vremena, niti otpornosti na globalnu ekonomsku krizu kroz koju upravo prolazimo i koju naprotiv mi na sjeveru Crne Gore posebno dobro osjećamo. Ovdje je riječ isključivo o samouvjerenosti Bjelopoljaca da će svoju djecu uspješno provesti kroz život, bez obzira na objektivne okolnosti vremena u kojem živimo, ali i o povjerenju koje je ovaj grad uvijek ispoljavao prema državi i široj društvenoj zajednici. Nema segmenta društvenog života u kojem Bjelopoljci permanentno ne dokazuju svoju vitalnost i sposobnost. A današnje otvaranje ovog velelepnog vrtića samo je još jedan pokazatelj brige koju kao društvo u cjelini ispoljavamo prema djeci, najvrednijem što može da ima jedna porodica, grad i svaka uređena država. Izgradnja ovog vrtića, potpuna donacija vrijedna 2 miliona eura, istovremeno i dokaz prijateljstva koje narod, vlada Azerbejdžana i predsjednik ove prijateljske zemlje osjećaju prema našem gradu i prema Crnoj Gori. Ovaj gest i veliki poklon koji su uslijedili zahvaljujući inicijativi i brizi našeg predsjednika gospodina Vujanovića, nešto su na čemu im danas najsvesrdnije zahvaljujemo riječima, a vjerujemo da će nam nastupajuća vremena dati priliku da tu zahvalnost iskažemo i djelima. Mada je rečeno sve, da ja prije svega uputim izraz zahvalnosti i poštovanja. Dakle, uvaženi građani i građanke Bijelog Polja, visoke državne i lokalne zvanice, predstavniče prijateljskog Azerbejdžana, draga djeco i roditelji. Otvaramo jedno zaista sjajno zdanje, jedan prelijepi dječji vrtić koji je ispunio, ja bih rekao, u mjeri maksimuma sva svoje očekivanja. Ispunio je prije svega očekivanje koje je predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev imao kada je predložio da se napravi donacija Crnoj Gori, a ja da ona bude za djecu i da bude na sjeveru Crne Gore. Kroz to očekivanje imali smo uvjerenje da će se iskazati bliskost i prijateljstvo i sadržaj intenzivan odnos Crne Gore i Azerbejdžana. Ja želim da zahvalim narodu Azerbejdžana, vladi Azerbejdžana i posebno predsjedniku Azerbejdžana Alijevu zaista na sjajnoj donaciji koja će omogućiti djeci Bijelog Polja bolje uslove smještaja i maksimalne uslove obrazovanja u ovoj predškolskoj ustanovi.